oko 1 kg piletine. Ja sam koristio kombinaciju pileći batak i zabatak. 15 grama soli, sve ukupno na obje strane. 2 velike žlice ulja. Prvo peći pola sata na 200 stupnjeva sa uključenim ventilatorom na vrući zrak. Sa uključenim gornjim i donjim grijačem peći koju minutu dulje. Okrenuti i nastaviti peći još 15 minuta. Malo soli. Oko 200 grama tjestenine. Ja sam koristio integralnu. Kuhati oko 10 minuta ili prema uputi na pakiranju. Sada uzeti oko 2 do 2,5 decilitra vode od tjestenine, pa procijediti. Piletinu nakon 15 minuta izvaditi van. Dva do 3 češnja češnjaka, listići peršina, vratiti natrag na istu temperaturu svega 1 minutu. Meso okrenuti na suprotnu stranu od one kako se zadnje peklo. Vratiti samo 5-10 minuta natrag u pečnicu na istu temperaturu. Ako ima neke salate, biti će to super. Opcija ako imate malo kiselog vrhnja i bosiljka. Ispod svakog mog videa niže u opisu je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video.